Kada bismo u jednoj slici morali opisati kakav je osjećaj nakon 2,5 godine doživjeti početak obnove Muzeja za umjetnost i obrt, teško da bi nešto nadmašilo ovaj prizor. Bio je tmuran dan, ružan dan i kišovi dan, a on na prozoru je plesao, tako da očito ima neke posebne razloge zašto je dobro raspoložen. Znači u muzeju se najbolje pleše, a? Najbolje se pleše na muzeju, da. Zimus je počela, kako su je gradske vlasti nazvale, prva kapitalna obnova zgrade u kulturi, a radovi bi trebali trajati do 2030. Pa zapravo ušli smo u objekt koji je bio obložen gipskartonskim pločama, te nismo ni vidjeli zapravo neke problematiku i poteškoće sve dok ih nismo uklonili. Tek smo onda, kad smo sve te gipskartonske ploče uklonili, onda shvatili, imamo mi tu jako puno posla. Nakon više od 140 godina postojanja, ovaj je muzej, kako kaže glavni projektant obnove Alan Brown, zaslužio cjelovitu obnovu. Zbog toga će se osim sanacije popraviti i dosadašnji projektni nedostaci. Dobru praksu za idejni projekt Brown je pronašao u pojedinim nizozemskim muzejima, a najveća promjena dogodit će se u pogledu prostorne reorganizacije. Mi smo u tom idejnom projektu jako veliki prostor rezervirali za sve instalacione sustave, od grijanja, hlađenja, elektroinstalacija, vode, kanalizacije do vrlo opet zahtjevnog standarda protupožarne zaštite. S obzirom na kompleksnost projekta, radovi će se izvoditi u 2 faze. U ovoj prvoj fazi zajednica tvrtki Lunkor, Veselčić i Reliance rade na konstruktivnoj sanaciji i tek onda kreće ojačavanje građevine primjenom FRCM sustava. Budući da po ugovoru svoj dio posla trebaju odraditi kroz svega nekoliko mjeseci, najveći im je izazov vrijeme. Zbog toga su im u pomoć priskočili efikasni strojevi za usisavanje šute. Elitni strojevi iz Njemačke koji do prije godinu dana nisu postojali na našem tržištu i sad evo trenutno ima 3. A od ta 3 dostupna stroja na hrvatskom tržištu na ovom projektu koristit će se čak 2. Tako da, evo, to je jedna ozbiljna priča, ubrzava priču i radi super posao. A gdje su one famozne cigle koje čuvate tu negdje? Famozne cigle smo sakrili da ih ne bi izgubili, a da nam budu podsjetnik da moramo ove radove izvršiti u roku. Posebno izgledaju? Posebno. Posebne cigle. Ove 3 cigle su zapravo dodijeljene od ravnatelja muzeja kako bi nam bile podsjetnik da radimo kvalitetno, da radimo u roku i da svaku od ove ugradimo na jedno posebno mjesto. Smije se znati ekskluzivno neko od ta 3 posebna mjesta? To ću dopustiti direktorima zajednice da biraju, a možda i same negdje ovako polete. U Muzeju za umjetnost i obrt bilo je smješteno više od 130.000 umjetnina i minimalno 100.000 knjiga. Samo 6 mjeseci trebalo je da se fundus preseli na drugu lokaciju, a selidba još uvijek traje. Posebna pažnja se vršila, zaštita svih vrijednih dijelova objekta, posebno ovi stupovi i štuko dekoracije koje moramo čuvati da se ne bi oštetili prilikom transporta. Tako bi naglasio i neka vrata koja su bila posebna, koje su se posebno morala čuvati. Isto tako bili su ovdje i barokni ormari koji smo morali ukloniti iz objekta koji nisu nikad izašli, znači od kad su ušli u objekt nisu bili izbačeni do sada. S konzervatorske strane bilo je važno izbjeći što više rušenja ili izmjena izvornog izgleda građevine. Ipak intervencije su na najoštećenijim dijelovima nužne. Tako će muzej umjesto drvenog krovišta dobiti čeličnu zamjenu. Uvijek postoje kompromisi, jel? Neko bi rekao treba drveno krovište čuvati kao takvo, međutim dolazi do situacije gdje to postaje besmisleno, gdje to izaziva nekakva opterećenja koja nisu potrebna ili se želi prenamijeniti nakon nekog vremena i sad treba procijeniti. I takve probleme imamo svugdje. Iako muzej izvana nije pretrpio ozbiljnu štetu, u njegovom dvorišnom dijelu jedan će se dio do temelja srušiti i nanovo izgraditi. Kako je zapravo kuća sazdana od 2 krila, znači ovog orijentirano na trg Republike Hrvatske i ovoga prema Klaićevoj, svi aneksi na tu kuću, a to su stubišta, prostori, sanitarije, dalje su se zarotirali, zapravo odvojili od kuće. Tako da su tu ozbiljno ovdje za nas na glavnom stubištu ozbiljno oštećenja, upravo toga jer taj dio aneksa i glavnog korpusa nije bio adekvatno povezan za potres te jačine.
Na sreću, 13.000 kvadratnih metara sada je u sigurnim rukama. Ne boga, nikad tramvaj prolazi ga ne bi sručilo. Dakle, 2030. slavimo. Pa ja se nadam, da.